Nelogičan i neprimjeren, tako je pojam branitelja opisao Zlatko Bebek, predsjednik Udruge hrvatskih stradalnika Domovinskog rata Sveti Rok, prigodom obilježavanja svog zaštitnika i odavanja počasti poginulim suborcima. Branitelj je imao nekakvog smisla na početku, kada je to bio recimo u Osijeku narodni rat, pa se tu branilo kako se branilo, ali se uvijek asociralo na ratnike. Znači, mi sad imamo jedan problem. Branitelj definitivno znači da ne neko nešto brani. A veteran, to je međunarodno prepoznatljiv pojam. On znači konkretno sudionik u borbi. Znači, od specijalne policije kao začetnika do svih postrojbi. Ostali neborbeni sudionici, smatra Bebek, trebali bi dobiti status sudionika Domovinskog rata. Imamo recimo temeljnog policajca i specijalnog policajca. Reći da je on branio zakon, a specijalac je radio po zapovjedi. Svi ti civili od MUP-a tamo, od onih, oni su na svoj način doprinijeli obrani suvereniteta, ali na svoj način, i nikako ta riječ branitelj ne može, ona se mora jednostavno maknuti. Svim klubovima parlamentarnih stranaka, predsjedniku vlade, predsjedniku republike i ministarstvu branitelja o ovom pitanju uputit će prijedlog sredinom rujna. Upitan ima li o ovome i očekuje li podršku i drugih braniteljskih udruga, žestoko je poručio. Ovo je stvar gdje se uopće ne traži podrška. Ovo je stvar činjenična, glasna i jasna. Ovo nije referendumsko pitanje, ovo nije da mi tražimo neku podršku da budemo jači, ovo kao što je danas utorak 16.8. Rokovo. Kraj. Osjećani s područja bivšeg mjesnog odbora Sveti Rok dali su velik doprinos u Domovinskom ratu, njih 32 i svoje živote. Najmlađi među njima bio je maturant Trgovačke i komercijalne škole po kojemu škola danas nosi ime Davor Milas.